zašto si se vratio. Za Lirikom klub, Violeta Zidarević. Kada si se vratio, po mene nije više bilo prljavog suđa, već je bio uredno složen, a cijela soba je mirisala na cimet i jabuke. Ništa više nije bilo kao prije, kao onog jutra kada si otišao, kada si rekao da moraš razmisliti i da ćeš se vratiti. Vratio si se, ali ja više nisam ista. Nisam ona devojka kuštrave kose, neopeglane majice i nemarno našminkana. Ne vozim ono staro biciklo, ne stojim na prozoru uz zadnju cigaretu iščekujući tebe. U mojoj ulici, na klupi s našim imenima, sada se neki drugi klinci ljube. Zašto si se vratio? Jesi li sretan ili toliko nesretan, pa si se sjetio mene? Ja sam ti uvijek zadnja opcija, zadnje slobodno sjedalo u autobusu. Što očekuješ od mene? Nadaš li se da ću zaboraviti? Kada si se vratio po mene, trebao si prvo nazvati, barem bon tona radi. Ovako, sjedni tu pokraj mene, gledat ćemo kako pada kiša. U 5 do 5 uvijek prođu dvoje zaljubljenih. Podsjećaju me na nas.